Dobar dan svima, hvala vam što ste došli na ovu konferenciju za medije. Ja sam Luka Mlinarić iz odvjetničkog ureda Novosel. Upravo smo Ustavnom sudu predali ustavnu tužbu građanskih inicijativa roditelja osnovne škole Novi Marof i osnovne škole Draganići, a koji traže da Ustavni sud ukine odluku ministarstva kojim su te dvije škole primljene u eksperimentalni program cjelodnevne nastave za sljedeće 4 nastavne godine. Prijavom i izborom ovih škola u eksperimentalni program cjelodnevne nastave grubo su povrijeđena ustavna, konvencijska i zakonska prava tih roditelja i njihove djece, jer naime vijeća roditelja tih škola su u ogromnoj većini glasovala protiv prijave tih škola na javni poziv ministarstva, odnosno za sudjelovanje u eksperimentalnom programu, te roditelji nisu dali svoju suglasnost da njihova djeca sudjeluju u tom eksperimentalnom programu, a koja suglasnost je zapravo zakonska nužnost koja je propisana zakonom o odgoju i obrazovanju. Ipak, unatoč tom jasnom neslaganju i protivljenju roditelja tome da njihova djeca sudjeluju u eksperimentalnom programu, unatoč činjenici što je više stotina roditelja potpisalo peticiju protiv sudjelovanja u eksperimentalnom programu i unatoč činjenici što su ti roditelji ukazivali na brojne nepravilnosti koje su škole počinile prilikom prijave, u postupku prijave za eksperimentalni program različitim državnim tijelima, ipak su se škole prijavile na javni poziv i od strane ministarstva prihvaćene, odnosno odabrane za provedbu eksperimentalnog programa. Protiv takve odluke ministarstva, roditelji navedenih osnovnih škola su podnijeli prigovor ministru, međutim ministar se s protekom svih zakonskih rokova nije još uvijek očitovao, odnosno na bilo koji način odgovorio na taj prigovor. I upravo to nepostupanje ministarstva i ogluha ministarstva, ignoriranje velikog broja roditelja i njihove djece je razlog zašto su tim roditeljima povrijeđena ustavna i zakonska prava i zašto su na kraju krajeva ti roditelji uložili tužbu Upravnom sudu u Zagrebu protiv takvog nepostupanja ministarstva. Međutim, zaočekivati je da Upravni sud neće u razumnom roku, odnosno do početka nastavne godine, što je već sljedeći tjedan, donijeti odluku u predmetnom sporu. I upravo iz tog razloga, s obzirom da postoji opasnost od nastanka teške i nepopravljive štete za roditelje i njihovu djecu, roditelji su odlučili poduzeti ovaj korak, podnijeti tužbu Ustavnom sudu. Očekujemo da će Ustavni sud u ponašanju ministarstva drugih državnih institucija i samih škola prepoznati grubu povredu ustavnih, zakonskih pa i konvencijskih prava roditelja koja su im zajamčena. Svaka drugačija odluka Ustavnog suda zapravo bila bi, smatramo, alarm svim roditeljima u Republici Hrvatskoj da je sloboda, njihova sloboda na odgoj i obrazovanje njihove djece zapravo prazno slovo na papiru i zapravo pitanje je li to njihovo ustavno pravo ono čim se oni u stvarnosti mogu koristiti ili zapravo mazanje očiju, a država provodi političke odluke i političke projekte i političke programe koji su po nečijoj direktivi naloženi. Hvala vam. Ako imate bilo kakvih pitanja. Roditelje konkretno smeta? Koji su zapravo? Što ste zapravo? Gledajte, ima više stotina roditelja koji su okupljeni u ovim inicijativama. Konkretno, evo samo u osnovnoj školi Novi Marof je 60% roditelja potpisalo peticiju i to jedan roditelj jednog učenika, ne dva roditelja, nego jedan roditelj jednog učenika. Iskupilo se njih 60%, a online i više da su potpisali peticiju protiv sudjelovanja u eksperimentalnom programu. Kada razgovarate s tim roditeljima, svaki od njih zapravo ima neke druge razloge zbog kojih su protiv toga i zbog kojih se ne slažu s tim. Ali sukus ovog problema i sukus onoga što smo mi istaknuli u ustavnoj tužbi je upravo to da se njihovi prigovori koji god da jesu i razlozi kakvi god da jesu nisu uopće uzeli u razmatranje od strane ministarstva. To je onaj pravni problem, to je onaj sukus kršenja zakona i ustava koji je počinjen roditeljima. Generalni razlozi, ako već želite da istaknem neke, generalni razlozi su da u tim školama, konkretno ove dvije, je ovakav eksperimentalni program naprosto neprovediv. Dakle, neprovediv sa infrastrukturne strane, sa strane osoblja, odnosno zaposlenika u školama. Gledajte, zanimljiva stvar je da, evo konkretno u osnovnoj školi Novi Marof, radničko vijeće je u ogromnoj većini glasalo protiv prijave na javni poziv. 90-10 je, mislim, bilo glasovanje. Vijeće roditelja 30-6. Vijeće učitelja također u velikoj većini, ne znam točno brojka, ali mislim da je oko 40-10.
Dakle, sva tri vijeća relevantna za donošenje odluke su glasovala protiv. A onda je određena sjednica, odnosno zakazana sjednica školskog odbora koji je donio odluku o prijavi. A u tom školskom odboru sjede i predstavnici ovih vijeća koji su glasovali protiv. Koga oni predstavljaju? Predstavljaju li ravnatelja koji je na silu nastojao progurati taj program očito nekakvom direktivom, tko zna kakvom, ili rade u interesu onih koje predstavljaju u tom školskom odboru. Dakle, mislim da razlozi sami po sebi su čak i sekundarni, nego je sukus cijelog problema to što se ne poštuju zakonska prava roditelja da ih se sasluša, da se na njihove prigovore očituje i odgovori u razumnom i u zakonskom roku. Nastava počinje u ponedjeljak. Što će se dogoditi u ponedjeljak? U ponedjeljak, nažalost, s početkom nastave bi trebala početi primjena cjelodnevne nastave. Mi smo zato predložili i Upravnom sudu, ali i sada Ustavnom sudu, da što prije, po mogućnosti naravno već ovog tjedna, donese privremenu mjeru u vidu privremene obustave odluke ministarstva za te dvije škole. Dakle, druge škole, koliko znam, nisu upitne, kod njih će se nastava provoditi, tako kako je zamišljeno, ali ove dvije škole koje su podnijeli ustavnu tužbu, tražimo da Ustavni sud privremeno obustavi primjenu odluke, dok ne odluči konačno o samoj ustavnoj tužbi. Ako se to ne dogodi, gledajte, roditelji su u velikom broju iskazali nesuglasnost, protivljenje, organizirali su prosvjed na kojem je sudjelovalo 300 roditelja. Dakle, nije riječ o jednom roditelju, o 10 roditelja, da bi to bila neka, da kažem, mizerna brojka. I da je 10, riječ je o gruboj povredi njihovih zakonskih i ustavnih prava. Ali ipak riječ je o velikom broju roditelja, čiji se glas ipak mora čut. I ja vam s ove pozicije mogu samo reći da su roditelji spremni na sve, pa čak i na nastavak prosvjeda, ako je potrebno na građanski neposluh, jer kad institucije ne rade za građane za koje su dužne raditi, onda građani imaju pravo i na neposluh. Rekli ste da je program na neki način politički. Što u razgovoru s roditeljima ste zapravo čuli? Što njih smeta? Sama ta procedura da ih se zaobišlo ili ih smete nekakve stvari koje možda je s ideološke strane? O čemu je tu riječ? Pa nema tu priče nikakve o ideologiji. Riječ je dakle o proceduralnim propustima, dakle da su potpuno se zaobiđeni roditelji koji po zakonu ne smiju biti zaobiđeni kod uvođenja eksperimentalnog programa, dakle to je prva stvar. Druga stvar, ovi neki razlozi koje sam naveo što se tiče same mogućnosti provedbe uopće tog programa u tim školama koje nemaju ni adekvatne prostore, ni sportske dvorane, ni blagovonice, ni ništa. Niti su učitelji koji sami to priznaju za to osposobljeni i za to dovoljno pripremljeni, tako da oni sami ne znaju kako će se to provoditi, niti se na ovaj način adekvatno pruža skrb djeci koja su do sada bila u produženom boravku. Ne zna se što će biti s njima, roditelji se boje što će biti s njihovom djecom ako ne žele sudjelovati u izvannastavnim aktivnostima. Što znači hodati po hodnicima i čekati da dođu po njih u školu. Dakle, puno je tu upitnika iznad glave. U razgovoru ste veliki sa roditeljima i sa učiteljima. Koja je glavna teza ravnatelja zašto je onda unatoč tome što ste rekli prijavio školu? Pa gledajte, glavne teze ravnatelja, odnosno zašto ravnatelji sami to tako gorljivo promoviraju i nameću i zašto u jednu ruku čak i agresivno napadaju roditelje, učitelje da se to mora uvesti, to samo oni znaju otkud su dobili te direktive i zašto. Međutim, ja moram ovdje reći da sve smrdi zapravo na provođenje političke odluke i političkih direktiva koji zapravo nemaju veze sa obrazovanjem i odgojem. Znate li možda da li takve škole koje se prijave i dobe poput te dobiju nekakav ekstra novac ili nešto? Pa gledajte, škole će, to je javno poznato, dakle bilo je u medijima, koliko znam i članaka, škole će dobiti od ministarstva određena sredstva, ne znam, priča se o nekakvih prosjeku 300.000 eura, ali konkretno u ovim školama ne samo da taj novac ne bi bio dovoljan da se pokriju sve mane u infrastrukturi i prostoru i svemu ostalom, ali s druge strane to nije ni bitno. Mogu im dati 2 milijuna eura, mogu im dati 3 milijuna eura. Glavno pitanje je jesu li roditelji suglasni s tim da se na njihovom djecom provodi eksperiment koji je odgojno obrazovno upitne kvalitete ili nisu suglasni s tim. Ako nisu suglasni s tim, onda nikakvi milijuni eura tu ne mogu pomoći i nemaju snagu. I možete nam za kraj reći da se točno nalazi osnovna škola Novi Marof, baš u Novom Marofu? Ili... Osnovna škola Novi Marof ima osnovnu školu u Novom Marofu, dakle to je središnjica, ne znam je li to ispravan termin, a ima i područne škole, 4 područne škole, dakle riječ je o 5 škola. Da to tako će kažem. Zapravo jedna škola koja ima 5 različitih. Tako je. Dobro, a ova osnovna škola Draganić je u tom mjestu Draganić, to je spada po sve iste županije. Osnovna škola Novi Marof je, koliko znam, ako se ne varam, nije ista županija u svakom slučaju. Znači, ravnatelju i u jednoj ustanovi,
koja fizički ima nekoliko objekata? Dakle, osnovna škola Novi Marof je jedna škola, osnovna škola Draganić je druga škola. Ravnatelji su različiti. Aha. Da. Ovo sve što ste govorili je za... Za obje osnovne škole. Da, dakle, problemi su vrlo slični u obje osnovne škole. Znači, ista priča... Ista priča. Zanemarivanje roditelja, zanemarivanje učitelja, ignoriranje od strane ravnatelja, ignoriranje od strane ministarstva, nije odgovoreno na prigovore u zakonskom roku, obje škole su podnijele upravnu tužbu zajednički i obje škole su sada zajednički podnijeli ustavnu tužbu.